Jeste, vraćam, ja sam ucao na Zoom, još jednom bilo u mojoj državi. Ovo video, kao što vidite, vraćam se na ljudi. Znam da me nije bilo 8 mjeseci, naravno zbog toga što sam izgubio YouTube nalog i mail. 8 mjeseci sam me tražio, evo, konačno sam ga našao, sad mogu da snimim na ovom kanalu. Znači, koji će biti ekstra, idemo do 200 subscribera, brzo, idemo da pokidamo. Znači, otvorio sam moj kanal JoJo, svi mi tamo zapratite, ali vjerojatno ću na ovom kanalu snimati do da 100%, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!